Jeste sjećate sigurno u Zagrebu? Ne. Što vas muči? Svašta. Evo, dajte pričajte. Neću vam pričati, ostavit ću za sebe, ali svašta muči. Neće biti više opće Hrvata u Hrvatskoj za 5 godina. To je moje mišljenje. Vi hoćete reći da će biti samo ovi sa trećih zemalja i s istoka? Ovi koji su došli iz istoka, ovi koji je Plenki dopeljo, ti će ostati, a mi ćemo svi otići. E, za te koji je Plenki, kako vi kažete, dopeljo, je ova tuča Nepalaca od prije neki dan na centru Draškovićeva, što su se tukli Nepalci. Da. Kako gledate na tu tuču? Pa to ne rješava Plenković. Kakva je razina sigurnosti u Hrvatskoj danas? Ja znam. Tak, bolja je nego drugde, ali eto, kako. I se snizila zadnjih godina u dan? Pa možda je. O pitanju čega, što misli? Pa više ima tih koje kakvih provala, napada i tako. Pa puno se promijenilo nazad 30 godina, ali ne znam, dobro je valjda kad smo tu. Kad se promijenilo puno toga, da li ima to što se promijenila razina sigurnosti u cijeloj Hrvatskoj zadnjih godinu dana? Razina sigurnosti, pa sve se promijenilo nekako. Jesu li Hrvatska i Zagreb manje sigurni danas nego prije? Naravno, ono što smo se čudili Amerikancima prije 30 godina, mislim da polako ide. Je li to jad i bijeda Hrvatska? Jad i bijeda Hrvatska. Konkretno kad gledate nekakve čudne slučajeve da se prijatelji međusobno bijaju, potpiljuju se autom, sucima se potpaljuju, tuče migranata, sve skupa, koji to osjećaj se ziva kod vas? Pa ne znam, ne razmišljam baš o tome. Ne znam, ako o tom razmišljamo, stvarno ćemo biti u panici i strahu. Da li se malo taj osjećaj sigurnosti snizio ili? Pa snizio se, da. Kako vi doma pričate među sobom, kako vi gledate? Pa, žalosno je, to je jako žalosno. Je Zagreb ono što je prije 10 godina? Pa nije. To se jako puno promijenilo. I općenito Hrvatska i ta neka atmosfera. U pitanju sigurnosti? Pa sigurnost je velim isto jako. Kad smo kod sigurnosti u metropoli, nedavno onaj slučaj tuče Nepalaca, migranata, hoće biti sve više migranata, da li to znači da ako će biti sve više migranata, će biti sve više nasilja kroz skorašnjih godina dolazećih ili? Pa ne bi znala reći, ali lako je moguće. Da li je po ulicama sigurnije danas nego prije godinu dana? Nije baš sigurno, jer je u mene kuća pokradena. Kad? Nedavno ili? Nedavno. Muž mi leži, nastradao je, prevrnuo se traktorom. Ja sam otišla, danas sam išla da oči operiram. Operirala sam jedno, idem drugo. Uništili su i pokrali su i papire mi i svašta i novaca i svašta. Je li se razina sigurnosti spustila ili se osjećate? Kako vi se skupate gledali? Ja se sigurno osjećam.